Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav! Pratite još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Obilježen dan državnosti u Kaštelima. 32. Čakavska večer. Program za kaštelansko ljeto. Počast povodom Dana državnosti odali su i predstavnici grada Kaštela, polažući vijence i paljenjem svijeća ispred spomenika prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, te na Malačkoj. Predstavnici grada Kaštela, udruga i političkih stranaka povodom Dana državnosti danas su položili vijence i zapalili svijeće pred spomenikom prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu i pred spomen obilježjem na Malačkoj. Roditelji poginuli branitelja, predstavnici braniteljskih udruga te drugih udruga proisteklih iz Domovinskog rata, kao i izaslanstvo grada Kaštela i gradskog vijeća, uz nazočnost pojedinih kaštelanskih udruga i političkih opcija, prisjetili su se oni koji su stvarali Hrvatsku državu te tako obilježili Dan državnosti. Cvijeće i svijeće predstavnici i izaslanstva položili su najprije pred spomenikom prvom predsjedniku Franji Tuđmanu u Kaštelukšiću. Nakon Kaštelukšića cvijeće i svijeće položili su pred centralnim križem na Malačkoj, u čast svih poginulih branitelja Kaštela i Kaštelanske Zagore. Povodom Dana državnosti, gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović i predsjednik gradskog vijeća Ivan Udovičić uputili su čestitku. Datum kada je konstituiran prvi demokratski izabran višestranački sabor, 30. svibnja 1990. godine, zapisan je u povijest hrvatskog naroda velikim slovima. Pune 33 godine Hrvatska s ponosom piše svoju novu povijest. Pritom ne zaboravljamo teški put koji smo morali proći da bi danas imali neovisnost i samostalnu državu. U svakom trenutku s dužnim poštovanjem i zahvalom prisjećamo se oni koji su utkali svoje živote u temelje hrvatske državnosti, prvenstveno hrvatskih branitelja i prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Zahvaljujući njihovoj žrtvi danas i dalje gradimo slobodnu državu, državu jednakosti i tolerancije, solidarnosti, zajedništva i socijalne pravde. Svim kaštelankama i kaštelanima želimo sretan dan državnosti Republike Hrvatske. Dio je samo čestitke koja je upućena povodom Dana državnosti. Tradicionalno se održala 32. Čakavska večer u osnovnoj školi Bijači. Riječ je o manifestaciji koja se organizira već više od 30 godina u čast Marka Marulića, oca hrvatske književnosti. U osnovnoj školi Bijači u Kaštel Novom održana je 32. Čakavska večer koja je ove godine nosila naziv Času lipi koluri i profumi cvića, vrtli, vinogradi, cile prirode i jarije oko nas. Par riječi o ovoj manifestaciji, ali i poziciji čakavskog narječja u današnjem svijetu ispričala nam je ravnateljica osnovne škole Bijači. Drago mi je da nastavljamo tradiciju, bijački tim je moćan. Ja sam samo na čelu kao dirigent, ali uistinu svaki moj zaposlenik i učitelj, pa i kuhari, vidjet ćete, svi su imali svoju funkciju i pridonose osobno i to sa žarom, jer to nije odrađivanje, to je rad sa srcem i sa dušom, to je ono što mene čini sretnom kao vođe tog tima. A znamo da ovu manifestaciju godinama održavamo u čast Marka Marulića, oca hrvatske književnosti, koji je svoje veličanstveno djelo Juditu napisao na Čakavici. I to nas obvezuje, pogotovo nas Dalmatince, a rekla bih i sve, jer on ipak otac hrvatske književnosti, da radimo manifestacije njemu u čast. I na tom putu trajemo već više od 30 godina. Okupili smo i druge ustanove, od vrtića do osnovnih i srednjih škola, i to mi je posebno drago jer me podržava niz mojih kolega, ravnatelja i ravnateljica i predškolskih i školskih ustanova. Neki dan je to bio dokaz i na Braču u Bolu, gdje je bilo više od 100 djece i 30 mentora koji su došli iz kopna i s mora i pomažu nam da očuvamo našu Čakavicu koja, nažalost, nije baš u nekoj poziciji, znamo da svakim danom odumire, ali svi ovi napori koje radimo činimo da bismo taj postupak i taj proces barem malo usporili. U tome nam pomažu brojni poznati ljudi sa estrade, književnici, glumci, pjevači i svakako oni koji nas podržavaju, naš osnivač Splitsko-dalmatinska županija, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Agencija za odgoj i obrazovanje i svakako naš grad Kaštela koji
nas podržava kako u ostalim aktivnostima, tako i u ovoj. I vjerujem da ćemo na valu dobrih vibracija trajati još dugo, bez obzira sa mnom ili bez mene na čelu. Glavninu programa Čakavske večeri i ove je godine odradila dramska grupa škole Bijači Dračic, koji su izveli svoje scenske igre Tašel na duši, autorice Nataše Jukić, i Pitan se, autorice Ivane Lukas Bartulović, kao i Klapa učiteljica Bijačke Meštrovice, pod vodstvom maestra Ivana Cinotija. Program je vodila Lucija Carev, a u njemu su sudjelovali glumica Monika Vuco Carev i pjevač Nenad Vetma. Detalje o scenskoj izvedbi otkrili su nam autorica teksta Nataša Jukić i glumac u njoj, učenik osnovne škole Bijači, Stipe Bartulović. Ove godine napisala sam jedan kratki tekst, simpatičan, Tašel na duši diteta, po istoimenoj zbirci koja je objavljena ove godine u suradnji s gradom Kaštela. O čemu se radi? Radi se o jednoj priči onako o razlici života nekad i sad, kako smo se nekako putem pogubili, jeli? I naravno sve je to napravljeno na jedan slada, humorističan način, kako to i priliči izvedbi djece, jeli? Ali evo, mislim da te neke vrijednosti nikad nije na odmet napominjati, pa čak evo i kroz ovako koje igra ukaz. Glumim starog vek čovjeka Jeru, koji je rođak ovoj glavnoj ulozi Kati, te ona je malo postala malo luckasta, malo otkačena, stalno se slikaje, malo je otkačena, i onda mi joj dajemo, mi to razgovaramo sa njom, nisam se dugo vidio u predstavi s njom, kao rođak i rodica, i onda malo je rembambila, govorimo, malo je operemo, malo... Evo, tebi se i vidi, na tebi se vidi koliko voliš glumiti još od malih nogu. Je li to nekakav i tvoj put za budućnost? A nemam vam vremeplov pa da mogu i šta ću raditi, ali evo, imam opcije. Završena je još jedna čakavska večer, a mi se nadamo da će ih biti još puno u budućnosti i da bar na neki način očuvamo i naučimo mlađe generacije čakavskom narječju. Direktorica turističke zajednice grada Kaštela Nada Maršić izvještava nas o postocima posjetitelja u ovom periodu na području Kaštela te o programu za kaštelansko ljeto. Evo, još i predsezona, možemo reći da bi im ipak najatraktivnija bila gastronomija. Svi moraju jesti i svi uživaju u našoj hrani, jer veliki broj naših ugostitelja nudi baš izvornu domaću hranu, a tu je naravno i kaštelanski crljenak, a ima i drugih jako bogatih izbora raznih vina iz svih područja Hrvatske, dakle iz Kaštela, i mislim da zaista gosti to ne uživaju. Malo nas je ovo vrijeme, kiša, sunce poremetilo, vjerujem, i goste, jer da nije tako, bilo bi ih jako veliki broj na plaži, ima ih i sada na plaži, ali nisu to one brojke kako bi mi očekivali da će biti, da je zaista lijepo vrijeme. Što se tiče prvih 5 mjeseci, mi smo u dolascima nekih 32% bolji nego prošle godine, međutim u noćenjima smo isto bolji nego prošle godine, ali ne toliko dobri. Naime, imamo jedan mali problem koji nije baš mali ovdje u Kaštelima, to oni koji žive i koji putuju često na aerodrom znaju da smo praktički od granice Kaštelšta Filića prema zračnoj luci u jednom dijelu i blokirani, jer je u izgradnji stara kaštelanska cesta, odnosno infrastruktura vezana za staru kaštelansku cestu. I naime, evo, očekujemo danas, jučer, sutra da će zapravo sve to skupa biti pušteno u promet i da ćemo profunkcionirati onako kako inače funkcioniramo, jer je taj dio Kaštelšta Filića i Kaštel Novoga, ono prema zračnoj luci, dakle, najbogatiji i turističkim sadržajima i turističkim kapacitetima, i zaista su plaže predivne i jako veliki broj gostiju odsjeda upravo u tom dijelu Kaštela. Naravno, ove viškove, ne mogu reći manjkove jer su ipak viškovi, ćemo sigurno povećati u ovim mjesecima koji dolaze, jer 6., 7., 8. i 9. mjesec su zaista najbrojniji i što se tiče dolazaka i što se tiče noćenja, i naši gosti, naravno, osim ovoga što sam već rekla, gastronomije, plaže, sunca i mora, će naravno moći uživati i u aktivnostima u prirodi. Za njih smo pripremili
jedan jako lijepi broj i tematskih i biciklističkih staza, ne samo kažem biciklističkih nego i pješačkih i karata s tim u vezi, a imamo i jako bogato kaštelansko ljeto koje kreće praktički od 30.6. ove godine, a događanja se zapravo nastavljaju iz kreativnog proljeća u kaštelansko ljeto. Neko prelazno razdoblje možemo reći da će biti 14. dani tradicije, odnosno revija tradicijskih nošnji i obrtništva. Nostalgija, mi ćemo to raditi u Kaštelnovom tradicionalno od 28.6. do 1.7. Ekoetno sajam na rivi, događanja na rivi, na brtu Kaštelnovom. Prije nas će raditi svoju feštu obrtničku i obrtnici grada Kaštela, njihovi gosti, to će biti 24.6. Vjerujem da neće biti prelaza između događanja kreativnog proljeća do kaštelanskog kulturnog i zabavnog ljeta i da će biti program puni pogoda kao što je i svake godine i da će gosti zaista u tome moći uživati. A oni koji vole i kulturu još dodatno, tu je dakako i muzej grada Kaštela, naši dvorci, naša sakralna baština, ali isto tako i UNESCO-vi gradovi, Split i Trogir, antika, antičko područje, stare salone u Solinu. U neposrednoj blizini ima toliko toga za vidjeti da gostima zaista može biti jako zanimljivo. Evo, Kaštela su se itekako pripremala mnogobrojne radionice po pitanju iznajmljivača za apartmane, pa tako i novi projekt Storytelling, kada bi on trebao krenuti? Mi smo već imali jednu turu kroz projekt isto iz kreativnog proljeća Put po Kaštelima. Imali smo jedan tjedan Storytellinga, odnosno pružanja besplatnih za naše sugrađane goste, ali od 1.7. mi su pokrenuli tradicionalno, ono što smo to radili i već prethodne dvije godine, znači ponedjeljak, srijeda, petak, svaki dan će jedna od naših vodički pričati svoju priču, tako kroz 8 tjedana, 7. i 8. mjeseca, a zavisno interesa moguće da će to biti produženo u 9. mjesec. Kako ste spomenuli edukacija je bilo jako puno. Radili smo ih i sa turističkom zajednicom Županije koja radi cijelu kampanju u cijeloj Županiji, pa je tako radila i kod nas ovdje u Kaštelima, sa našom udrugom Mastrinka koja je radila kampanju od 6 različitih edukacija, a kroz tjedan kreativnih industrija imamo 6. i 7. 6. znači sljedeći tjedan u 12.30 ovdje u Vili Niki, dva predavanja, možemo reći dvije edukacije koje su otvorene za javnost, ali su zapravo najviše usmjerene na menadžere, odnosno na one ljude koji već rade u industriji doživljaja i u kreativnim industrijama. Tema će biti naravno održivi turizam, menadžer doživljaja i što menadžer doživljaja može napraviti, tranzicija turizma u zeleni i održivi turizam. I da kako da pozivamo sve one koji su zainteresirani da nam se prijave, a predavač je gospođa Romana Ljeljak, doktor nauka, koja je inače predavač u Opatiji i evo počastit će nas svojim dolaskom i prenijeti nam svoje znanje i iskustvo u radu sa studentima. Hvala vam puno. Poštovane gledatelji, toliko u ovom tjednom izdanju Kronike grada Kaštela. Srdačan pozdrav!